Dobar dan, poštovani gledatelji i gledate vijesti. Ulaganje u razvoj jedan je od najbitnijih dijelova vođenja tvrtke, bilo da se radi o velikim poduzećima ili manjim obrtima. Mnogi mali i srednji poduzetnici svoju priliku vide u gradskim županijskim potporama. U Vukovaru je njih 147 danas dobilo ukupno 345 tisuća eura. Dobar je to, kažu, vjetar u leđa, pogotovo kada je sve poskupilo, pa i oprema u koju treba ulagati. Je, sve je poskupilo. Mislim, svima je sve poskupilo, tako i nama, ali jednostavno s nekim stvarima se možemo ili ne možemo boriti, tako da prihvatimo onako kako je pa se nosimo s time. Brojimo 5 zaposlenih, mislim da onako poprilično nam je linearna linija prema gore, tako da imamo klijente, uglavnom je to nekakva preporuka od, što bi rekli, od vrata do vrata, od osobe do osobe. Kad bi gledali kumulativno od same 2015. godine do dana današnjeg, gotovo 30 miliona, odnosno u eurima, 3 miliona i 700 tisuća eura je direktno plasirano našim poduzetnicima, što svakako je veliki novac i velika potpora od strane grada da razvijamo naše poduzetništvo. Imamo i podatke od FINE da u 2022. godini grad Vukovar je drugi po prihodima poduzetnika, što svakako je jedna dobra stavka za grad Vukovar, jedna lijepa priča iz grada Vukovara. Nadam se da će i ova sredstva im pomoći kako bi dalje razvijali gospodarstvo. Nedostupnost medicinskih pomagala osobama s invaliditetom, bolestima te starima i nemoćnima značajno otežava život. Najviše su toga svjesni oni koji o njima svakodnevno brinu. Crveni križ iz Regensburga odlučuje stoga donacijom razne opreme pomoći svojim prijateljima iz Osječkog gradskog društva Crveni križ, a njen dovoz i prihvat organizirao je regionalni klub IPA Osječko-baranjske županije. Riječ je ponajviše o medicinskim pomagalima kao što su bolnički kreveti, invalidska kolica, hodalice plus nešto odjeće, obuće, rabljene, sve ono što će zapravo dobro doći Crvenom križu u radu sa našim korisnicima. Ovo je velika i vrijedna donacija za našu posudionicu, budući da evo zaista moramo reći da je to postala sve veća i veća potreba. Naša posudionica funkcionira na način da ljudi mogu posuditi pomagala, nemamo rok trajanja, znači dokle god im treba, to je pomagalo kod njih i to posuđujemo, dakle, na revers i bez naknade, naravno. Tako da ovo će zaista biti jedna veliko povećanje naših kapaciteta u radu posudionice. Naš regionalni klub je inače uključen u humanitarne, sportske i kulturne aktivnosti. Ova, kao što vidite, je već ne znam koji niz od 4-5 takvih donacija koja je išla u opću bolnicu Našice, KBC Osijek, pa onda opća bolnica Karlovac. Evo, u ovom slučaju smo se odlučili pripomoći i Crvenom križu grada Osijeka. U Narodnim novinama objavljena je nova naredba Ministarstva poljoprivrede o izmjenama mjera za suzbijanje afričke svinjske kuge, kojom se dopušta klanje svinja u kućanstvima na zaraženom području do 30. ovoga mjeseca. U Stožeru za obranu hrvatskog sela smatraju to malim pomakom do kojeg ne bi došlo da nisu digli svoj glas. I dalje inzistiraju na ispunjenju svih svojih zahtjeva ili će u masovne prosvjede s blokadama granica. Na jedan način smo i zadovoljni, jer vidi se neki pomak. S druge strane, taj dopis ministarstva, ta odluka ministarstva koju su poslali, nije ono što smo mi željeli i tražili. Znači, ona je totalno nedorečena. Mi tražimo da na području cijele Republike Hrvatske da se dopusti održavanje kulinja, odnosno spinokolja, što su oni postali, to je totalno nedorečeno. Također još ono što smatramo da je ova odredba donešena da bi se samo stožer za obranu hrvatskog sela, na kojem je čelu gospodin Pokrovac i ja, da bi taj stožer ostao bez ljudstva, bez drugih županija u potpori prosvjeda, ali nažalost tomu neće proći. Mi smo u kontaktu sa svim ostalim županijskim centrima. Sport. U velikom derbiju 6. kola od Bojkaške Superlige Osječka Mursa ugostila je Mladost u gradskom vrtu i nakon 5 setova doživjela prvi poraz ove sezone. Bio je to pravi derbi, kako se očekivao, i neizvjesna utakmica koja je trajala gotovo 2,5 sata i na kraju otišla na stranu aktualnog prvaka.
O pobjedniku su odlučivale nijanse. Mursa je dobro otvorila susret, dobila prvi set, imala i set loptu za 2-0 u drugom, što bi utakmicu odvelo pred pobjedu Osijeka, ali su na kraju to ispustili i Mladost preokreće na 2-1, da bi se Mursa opet vratila na 2-2 i onda je u petom setu iskusniji prvak ipak bio mirniji i precizniji, bolji i slavio s konačnih 15-11. Bili su mirni na kraju seta u završnici i eto, to je presudilo ovog puta. Čestitam im na pobjedi, čestitam svojim dečkima na igri. Mi smo bili dobri, ja prvi preuzimam maksimalnu odgovornost. Nisam dobro vodio ekipu, nisam odradio svoj posao dobro. Naučit ćemo iz toga svi zajedno i idući tjedan nam stiže, to jest idemo u Centro Metal, već je nova utakmica, nema tu puno prostora za plakat. Idemo dalje, sezona je duga, mrtvi pod navodnicima se broje u petom mjesecu. Bili smo za ostatku cijeli drugi set, vratili smo se, imali smo set loptu, jednostavno taj niz grešaka prije sami povratak i ta ključna lopta koju trebamo riješiti, to nam je falilo. Kad je utakmica u prvom setu, dok smo držali tu koncentraciju, imali smo sve u svojim rukama, bez obzira što je bio set gust na razliku, ali kažem, ovakve prilike kao u drugom setu što se ponude, pogotovo nakon što se vratimo iz rezultatskog zaostatka, moramo osvajati, znači, jel tu vraćamo ekipu u život. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja. Povremeno može biti kiša, vjerojatnije u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati između 8 i 11, a najviša dnevna od 16 do 18 Celzijevih stupnjeva. U srijedu će biti djelomično sunčano i hladnije, još u noći uz više oblaka ponegdje može pasti malo kiše. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura je između 4 i 8, a najviša dnevna od 13 do 15 stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.